Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Trogirski tjedan. Evo što izdvajamo. U Trogiru je održana 10. sjednica Gradskog vijeća te je usvojeno svih 25 točaka dnevnog reda. Među najvažnijim točkama bile su ona o trećem rebalansu proračuna za 2022. kojim je omogućen nastavak realizacije predviđenih programa i projekata, odluka o dodjeli javnih priznanja grada Trogira za ovu godinu, kao i odluke o socijalnoj skrbi grada Trogira. Udruga Toms i Torcida Slatine udružile su svoje snage te su proteklog vikenda za članove udruge Toms organizirali nezaboravan provod. U utorak 8. studenog u 20 sati u galeriji Cate Dušin Ribar održat će se predstavljanje knjige Maje Maljković Zelalije, fotografija u Trogiru. 10. sjednica Gradskog vijeća grada Trogira i svih 25 točaka dnevnog reda izglasana je na održanoj sjednici. Gradonačelnik grada Trogira Ante Bilić u samom je uvodu sjednice bio zadovoljan konstruktivnim pristupom. Pa evo, završene su prve tri točke, prošao je aktualni sat, mislim da sve ide svojim uobičajenim tijekom. Rasprave su naravno vode što je bilo očekivano sa uvođenjem novog sustava naplate otpada. Bilo je tu dosta pitanja oko toga, očito će tu trebati još dodatne edukacije. Evo, tu je bio i direktor holdinga koji je pojasnio određene stvari. I što se tiče rebalansa proračuna, isto tako je usvojen na vijeću. Znači, neke projekte smo redefinirali, morali smo napraviti korekcije i neke radi sufinanciranja novog vrtića na Brigima. Mislim da je to nešto što je inače uobičajeno da se takve korekcije rade tokom godine, pogotovo evo, sad je kraj godine, već sigurno da nije bilo lako planirati proračun u ovim vremenima, krajem prošle godine još pandemije, sad ove godine velike inflacije i sigurno zbog toga su potrebni rebalansi prilagođavanja, naravno to je sve život. Evo, očekujem da će sjednica do kraja proći u mirnom tonu, ima još i izvješće o radu holdinga i izvješće gradonačelnika, sigurno će i tu biti rasprava, jer drago mi je što je rasprava konstruktivna, što nema nekih politiziranja, evo, očekujem uobičajenu sjednicu. Aktualni sad donio niz do sada već poznatih gradskih tema, to jest problema koji čekaju svoje rješenje, a svakako se je središnja tema odnosila na komunalni otpad. Pa sigurno vidimo da to tema u cijeloj državi, ne samo u Trogiru, i da će treba dodatne edukacije, da je uvođenje novog sustava komplicirano, nije jednostavno, i u razvijenim državama je to trajalo par godina, zato smo i krenili sad nakon turističke sezone kako bi bili spremni i vidjeli šta treba i Trogir Holding vremena se nauči nove stvari, prilagode sustavu, tako evo, nadam se da će to ići iz dana u dan bolje i da će se građani naučiti prvo kako koristiti sustav, s druge strane za one nedisciplinirane da će redari komunalni odraditi svoj dio posla, siguran sam da nam je zajednički cilj da grad bude ljepši, da odvajamo više otpada, da se prilagodimo europskim standardima. Drveni most preko Foše, idejno arhitektonsko rješenje na stolu, no koraci se sporo odvijaju, priznaje gradonačelnik. Je sigurno to isto jedan od ključnih projekata, znamo da smo proveli arhitektonski natječaj, da smo započeli sa izradom projektne dokumentacije, sigurno da to ne ide nekom dinamikom koja bi nam svima bila prihvatljiva, ali isto tako radimo maksimalno koliko možemo. Odlučili smo se za najtransparentniji mogući način, provodimo arhitektonskog natječaja. Sigurno je to jedan objekt koji je krucijalan za grad, koji će promijeniti vizure grada i u nekim stvarima stvarno ne treba ni brzati. Ni ovaj aktualni sat nije došao bez teme nužnih radova na uređenju ulaza u grad, posebno infrastrukture koja se veže za uređenje zapadnog ulaza u grad. Uz to bilo je riječi i o prostoru sportske dvorane. Pa je, znači, zapadni ulaz u grad je investicija Županijske uprave za ceste, mi smo potpisali sporazum o sufinanciranju, to je više sad pitanje za njih, očekujemo raspisivanje prema natječaja za izbor izvođača radova prema njihovim informacijama. Ovih dana u biti već je trebao biti natječaj raspisan u tom dijelu i nismo zadovoljni kojom to dinamikom ide i apeliramo prema Županijskoj upravi za ceste da se ubrzaju po tom pitanju kako nas ne bi uhvatila iduća sezona. A što se tiče sportske dvorane, znamo da treba još riješiti imovinsko-pravne odnose sa obnovom i mislim da smo tu u najboljem putu, da se to riješi mirnim putem, da ne moramo ići sudski i da će nakon toga ubrzano dinamikom krenuti realizacija i izgradnja, ali to je sigurno jedan od najvažnijih projekata kojeg moramo provesti u gradu. Lijepi sunčan dan u Slatinama na Čiovu. Djeca udruge Toms na otvorenom s uzbuđenjem su dočekala vožnju brodom. U biti ovo se rodilo još ovo ljeto, kada je gospodin Nenad Mauko dolazi u Leptira, on je dao ideju da bi možda na kraju sezone organizirali ovakav jedan izlet za djecu sa teškoćama našima. Mi smo to prihvatili. Evo, danas je stvarno lijepo vrijeme
i djeca su oduševljena. Ja bih zahvalio i Nenadu što nas je pozvao danas, jer ovo je stvarno događaj za nas, ne samo za nas, možda i za Slatine, za sve. Jer prvi put se ovo događa u Slatinama, da oni ugoste djecu sa teškoćama iz udruge Toms. Ostaju prije svega lijepe uspomene, ističe Bašić. A evo, možete samo vidjeti njih kako su presretni što su danas ovdje, jer ovo je njima doživljaj. Jer uvijek su u četiri zida i kući i kod nas u poludnevnom boravku, ali jedan izlazak njima puno znači, pa vi ćete ozarena lica njihova što im to znači kad se budu ukucavali u gajetu. No, ovo nije jedina novost u udruzi tjelesnih invalida TOMS. Pa ima aktivnost, evo mogu najaviti da u sridu ili četvrta dolazi na sezonska soba, ima neurofeedback, tako da ćemo imati komplet usluge na području skoro naše županije, jedina udruga koja ima i defektologa, psihologa, fizioterapeuta, sezonsku sobu i neurofeedback. Gajeta je spremno dočekala svoje putnike u hajdučkom duhu. To je inače najstariji hrvatski drveni brod na Jadranu, 1851. i na temelju toga planiramo sve naše daljnje aktivnosti. Iskoristili smo evo prekrasan dan, malo provoza djecu, što bi se reklo neka terapija. Mislim da je to više terapija nama odraslima, da se malo podružimo sa djecom i pružimo im možda nešto različito. Vjerojatno ta djeca nisu nikad učinila žir brodom. Do ideje je došlo spontano. Gajeta je do sada već putovala. Pa evo, mi sa Gajetom Viktorijom često odemo na Poljud i na Poljudu smo isto tako žer vidjeli taj dječji sektor. I mi kroz Torcidu radimo dosta tih nekih humanitarnih akcija, koliko god možemo, koliko se uspijemo skupiti, ne znam, vozili smo čak cijeli furgon pomoći socijalnoj samoposluzi u Vukovaru i tako, ako nekome možemo pomoći, pomognemo. I na temelju toga se rodila u meni ideja da se ponudimo Tomsu i gospodinu Bašiću da odradimo ovaj dan izletić. Torcida Slatine s guštom prihvatila cijelu organizaciju, a ovo je samo jedan u nizu hvale vrijednih poteza. Pa Torcida Slatine djeluje već 15 godina i recimo ta je najznačajnija za Vukovar. To je trajalo jedno mjesec dana sakupljanje tih potrepština, pogotovo za djecu. Išli smo ciljano, imali smo informaciju iz Vukovara šta treba. Draga je suradnja tek započela, kažu nam prisutni. Naravno, nama je intenca i Torcida Slatina i Gajeta Viktorija 1851. da nastavimo sa svim tim nekim djelovanjima na jednoj percepciji humanitarnog rada i da pače, ja bih volio da ovo postane tradicionalno. Bit će još izleta, sunčanih provoda, sve za osmijeh članova udruge TOMS. U utorak 8. studenog u 20 sati u galeriji Cate Dušin Ribar održat će se predstavljanje knjige autorice Maje Maljković-Zelalije, Fotografija u Trogiru. Tko je ovjekovječio Trogir, a tko Trogirane, od 1850. do 1950. godine. Knjigu će predstaviti recenzentica, doktorica znanosti Fani Cjeljocega, ravnateljica Muzeja grada Trogira, Ljubomir Radić, kolekcionar i ravnatelj Hrvatskog pomorskog muzeja Split, fotograf i kolekcionar Antonio Mišete, sama autorica. Najnovija publikacija Muzeja grada Trogira, Fotografija u Trogiru, rasvjetljava i sistematizira nedovoljno poznatu i slabo istraženu povijest fotografije u Trogiru, te prikaza Trogira i njegovih stanovnika na fotografijama. Autorica Maja Maljković-Zelalija u ovoj knjizi sažeto, a opet iscrpno, odgovara na pitanje ispod naslova Tko je ovjekovječio Trogir, a tko Trogirane, od 1850. do 1950. godine, te pritom na svjetlo dana iznosi gotovo 150 značajnih, zanimljivih i rijetko viđenih svjetlopisa. Knjiga je podijeljena u dva dijela. Prvi dio publikacije donosi odgovor na pitanje tko je ovjekovječio Trogir od 1850. do 1950. godine. Unutar njega autorica predstavlja fotografsku povijest Trogira, kronološki predstavljajući domaće i strane autore koji su snimali grad i njegove motive.
Na temelju arhivskih izvora, bilješki, zapisa, potpisa i pečata predstavlja više od 70 zanimljivih ličnosti, fotografa i fotoamatera pred čim se objektivima našao Trogir. U prvom dijelu autorica u literaturi donosi imena 10 fotografa koji su djelovali u Trogiru, te otkriva gdje su bili smješteni prvi fotografski atelijeri u gradu. Drugi dio knjige pak otkriva tko je ovjekovječio Trogirane, prikazuje obiteljske portrete s naglaskom na one snimljene u fotografskim atelijerima koji se čuvaju kako u muzeju grada Trogira, tako i u trogirskim obiteljskim albumima i arhivima. Portrete prikupljene i digitalizirane u okviru akcije Vanka okvira, neka trogirski svit vidi svita. Maja Maljković Zelalija u ovoj knjizi piše o najstarijim poznatim fotografijama Trogira. Kronološki donosi 73 ličnosti koje su ovjekovječile grad, među njima razrešuje i nekoliko misterija. Istražuje tko su fotografi koji su djelovali u Trogiru i otkriva gdje su se nalazili prvi fotografski atelijeri, tko je Trogiranima bio omiljeni fotograf, koji je fotograf imenom i prezimenom prvi snimio Trogir. Analizom fotografija definira godine različitih građevinskih zahvata u prostoru te otvara niz pitanja vezanih za trogirsku fotografsku povijest, na koja će odgovore donijeti neka buduća istraživanja. Vjerujemo da će se fotografija u Trogiru čitati i gledati u jednom dahu, stoga su svi pozvani na predstavljanje knjige u galeriji Cate Duše Ribar. Predstavljanje knjige dio je Stivanje 2022. programa obilježavanja Dana grada Trogira i blagdana Svetog Ivana Trogirskoga. Poštovani gledatelji, toliko u ovom izdanju emisije Trogirski tjedan. Vidimo se ponovno za 2 tjedna, do tada lijep pozdrav!